Udruga za vjersku slobodu u Republici Hrvatskoj ove godine slavi 27. obljetnicu svog postojanja, a ovih gotovo tri desetljeća kroz njezin rad prošli su brojni članovi različitih vjerskih zajednica u Hrvatskoj, koji su svojim radom dali doprinos različitosti i poštivanja tih različitosti u ovom društvu. Ove godine dobitnici godišnjih nagrada su rabin Saveza židovskih općina u Hrvatskoj Luciano Moše Prelević, predsjednik židovske općine Zagreb dr. Ognjen Kraus, portal Autograf te skladitelj Davor Bobić. Za početak zamolili smo člana glavnog odbora udruge, doktora Daniela Berkovića, ravnatelja Centra za biblijska istraživanja i profesora biblijskih znanosti, da nam predstavi u kakvom se okružju događalo ovogodišnje okupljanje udruge za vjersku slobodu, a profesor Berković osvrnući se i na našu drugu temu o kojoj govorimo u ovoj emisiji, a to je Svjetski dan ljudskog bratstva. Da, kad ste spomenuli različitost, mislim da je sukus ove udruge, udruge za vjersku slobodu, zapravo upravo jedinstvo u različitosti. I tu, bez da se tapšamo po svojim ramenima ili da sami sebi laskamo, ali Hrvatska je jedan primjer zemlje i kulture koja ima ogromnu različitost, i to vjersku, jel? To nam je svima poznato, kao malo koja zemlja srednje ili zapadne Europe. A i s druge strane, to prilično dobro funkcionira da postoji određeno jedinstvo u toj različitosti. Tako da udruga za vjersku slobodu bi trebala zapravo odražavati tu našu stvarnost, hrvatsku stvarnost u religijskim područjima. Jel? Tako da i ovo što smo sada imali nedavno, gdje se dodjeljivale priznanja pojedincima, i do sada kada je to bilo rađeno, mislim da uglavnom svi ti pojedinci zaista zaslužuju jedno priznanje. I da ne samo mi kao udruga, nego općenito i šire u Hrvatskoj, da ti ljudi su prepoznati i priznati u svom djelovanju, u svom radu, svojoj toleranciji, što je izuzetno važno. Svakako, evo, jedni od nagrađenih su i rabin Saveza židovske općine u Hrvatskoj Luciano Moše Prelević, predsjednik židovske općine Ognjen Kraus, portal Autograf te skladatelj Davor Bobić. Možemo reći istaknuti pojedinci u različitim sferama društva, ali evo, vrlo važno pratim već, možemo reći, više od dva desetljeća i rad udruge, ali i rad vjerskih zajednica u Hrvatskoj. Hrvatska u istinu, ono što sam rekao, nema nekih većih problema. Naravno da problema uvijek postoji i u onom odnosu manjih i većih vjerskih zajednica. Naravno da manje vjerske zajednice djeluju po nekakvim i specifičnim modusima. Vi ste također, evo, pripadnik jedne od manjih kršćanskih crkava u Hrvatskoj. Imate li vi osobno, možemo reći, nekih problema vezano uz svoje djelovanje što se toga tiče? Koliko znam, evo, član ste i biblijskog društva, kao istaknuti intelektualac i profesor na području biblijskih znanosti. Uistinu djelujete vrlo aktivno. Ja osobno nekih problema do sada nisam imao. A dapače, kao što ste spomenuli, evo recimo primjer biblijskog društva, gdje je jedan skup predstavnika različitih vjerskih zajednica koji zapravo surađuju jako dobro, tako da tu ja ne vidim nikakvih problema. Ono što nekome, ja ne govorim sada u svoje ime, nekome može biti problem koliko sam ja spreman participirati u onome što mi se pruža, mogućnosti koje imam. Ili ću se povući u sebe, ili ću se držati samo svojeg nekog stava bez da toleriram drugoga. Onda ćete imati problema. Onda će imati bilo ko problema. Većinske ili manjinske vjerske zajednice, to uopće nije tada relevantno. Relevantno je svako od nas koliko je spreman da se založi upravo ovom što sam spomenuo. Da radimo na jedinstvu u različitosti kojima jesmo. Meni je moj posao je upravo hebrejski jezik, i kad govorite o tome, evo, jezik kao takav je metafora, nije samo ono što mi sada govorimo ili pišemo. Dakle, jezik je metafora koji, da se vratim na Sveto pismo, barem takozvanog Starog zavjeta, poznavatelji Biblije će vidjeti da u Postanku 11 se govori o ljudima koji su imali jedan jezik i riječi i se tako tekst zvuči tamo. Zašto to govorim? Zato što je ljudski rod od pamti vijeka želio i imao tu snažnu tendenciju za jedinstvo.
I jezik ih je tada ujedinio. Svi su se razumjeli i dok Svevišnji nije vidio da su malo prekardašili, pa im je, kaže, pomrsio jezik. Ali s druge strane, i ta različitost u jezicima je bogatstvo zapravo. Ali tendencija za jedinstvom je trajna. Evo, pogledajte se, ljudi malo pamte jedan pokušaj u ime mira i jedinstva ljudskog roda, ajmo napraviti jezik koji će se zvati Esperanto, koji će svi govoriti i svi ćemo se razumjeti. Nažalost, to zaživjelo nije. Evo, engleski je pustio na neki način Esperanto. Upravo tako. Ali hoćeći, uvijek imate tu težnju ljudskog roda da budu jedno, da budu jedinstveni, da budu zajedno. I to je potpuno legitimno. Ali istovremeno, dok tome teže, koji puta se potuku da zanemare različitost. Dakle, jedno i drugo ide zajedno. Ako ćemo biti toliko jedinstveni da budemo svi kao jaje jajetu, egalitarno, to nije Božja namjera. Božja namjera je i u stvaranju bila različitost. Da, znate, ja često puta kažem, nama još uvijek nedostaje, mi učimo, koji puta malo sporo, nama još uvijek nedostaje ono što bi ja zvao kultura razgovora. Sve religije, naravno, posebno ove monoteističke religije, evo, naravno, bavite se biblijskim znanostima i hebrejskim jezikom, ishodište jesu, to su religije knjige, objavljene riječi, i u toj Božoj riječi jest upravo istaknuto to da je Bog stvoritelj čovjeka i potom su ljudi braća. Da, evo, kad ste spomenuli te monoteističke religije, one se ponekad nazivaju terminom abrahamovske vjere, što ja preferiram, jer je u centru tog iskaza abrahamovska vjera upravo osoba pravoca Abrahama, bilo da se govori o židovstvu, kršćanstvu ili islamu. I ono što je tu bitno, zašto ja preferiram abrahamovske vjere, što imamo jednu biblijsku osobu koja se nalazi i u Kuranu, i u Starom zavjetu, i u Novom zavjetu, koja povezuje te tri abrahamovske vjere, to je, on je svuda, ali baš u sve tri, nazivan i otac vjere. I Abraham je odista jedan primjer, biblijski primjer, i te tri monoteističke vjere, koji bi nama trebao biti jedan uzor. Abraham je zaista vjernik koji kaže u jednom tekstu Svetoga pisma, kada je Svevišnji pozvao Abrahama, da je Abraham krenuo poslušavši, dakle vjerujući Bogu, i doslovce time kaže, makar čak i nije znao kamo ide. Ali on je do te mjere vjerovao Bogu da je, kaže, ustao i krenuo. To je primjer vjere koji svi mi, pogotovo sa ove tri spomenute vjere, trebamo prakticirati i biti svaki na svoj način jedan mali Abraham, vjernik. I to je već jedna baza, jedan fundament za naš razgovor. Evo, mi u Udruzi za vjersku slobodu imamo predstavnike sve tri vjere. Bez ikakvih problema, što više. Dijalog, razgovor među nama je kvalitetan, konstruktivan. Naravno, što ste rekli, uvijek će biti nekih problema. Pa to je normalno. Ali ima tolerancija, ima otvorenost za razgovor i ima otvorenost za napredak. I zato smo i sada, kad smo dodjeljivali ta priznanja i kad pogledamo listu pojedinaca kojima su ta priznanja bili data, teško da itko može zanijekati da su ti, Bogu hvala, ljudi i u Hrvatskoj dali veliki doprinos. I u svojim vjerskim zajednicama, i u društvenom i kulturnom angažmanu. Tako da, kažem, ti ljudi su prepoznati i priznati.